Grad Zagreb, hrvatska metropola. Grad s više od milijun stanovnika, prostire se na površini od 641 četvorni kilometar. Grad u koji svakodnevno dolazi oko 300.000 stanovnika iz ostalih mjesta na rad i školovanje. Gradskim prometnicama u dužini od 1600 km prometuje 450.000 automobila i oko 500 vozila javnog gradskog prijevoza. Grad svakodnevno mijenja svoje lice, mijenja se i raste. U 2007. godini, kao i proteklih godina, u Zagrebu se svakodnevno radilo i na očigled gradilo. Napravljeno je nekoliko kapitalnih objekata, a započeta je realizacija nekih koji će u 2008. biti završeni. U trećoj godini svog trećeg gradonačelničkog mandata, Milan Bandić, gradonačelnik grada Zagreba, nastavio je biti prisutan na brojnim gradilištima, isto toliko brojnim susretima i kontaktima s građanima u svim gradskim četvrtima. Početkom 2007. godine Zagreb bilježi iznimni sportski događaj, svjetski skijaški kup na Sljemenu za žene, pod nazivom Snježna kraljica. Zagreb se pokazao odličnim domaćinom. Skijašice i njihova brojna pratnja imali su vrhunske uvjete. Fond nagrada bio je najbogatiji, podrška brojnih navijača fantastična, a staza u svim segmentima bila je potpuno pripremljena za veličanstveni ugođaj i svjetske rezultate. Srca cijele sportske nacije obradovala je nova hrvatska sportska heroina, Ana Jelušić, osvojivši među brojnom međunarodnom konkurencijom drugo mjesto. Od kapitalnih objekata u 2007. dominantno mjesto zauzima završetak radova na izgradnji Domovinskog mosta. To je najduži most u Republici Hrvatskoj, dužine 880 metara, širine 37 metara, s dvije vozne trake u svakom smjeru, dva pješačka i dva biciklistička traka, te ostavljenim prostorom za budući sustav nadzemno-podzemne gradske željeznice, kojom će se iz nove zračne luke Zagreb u centar grada stići za desetak minuta. U konstrukciju mosta položen je sustav odvodnje otpadnih voda za Novi Zagreb, koje završavaju u prečistaču otpadnih voda na sjevernoj obali Save. Uz Domovinski most napravljene su spojne ceste, te veliki prometni čvor Kosnica na zagrebačkoj obilaznici. Rekonstrukcija i proširenje Radničke ceste drugi je veliki strateški projekt započet u kolovozu 2006. čija realizacija je u tijeku. Kada u punom profilu bude dovršena i obnovljena Radnička cesta, tek tada će doći do punog izražaja značaj Domovinskog mosta i cijelog prometnog pravca kojim se s jugoistoka ulazi u grad Zagreb. Ove godine dovršena je i faza rekonstrukcije Radničke ceste u dužini od 950 metara. Prometnice s koridorom širine 57,5 metara, koju čini četiri kolničke trake, središnji pojas širine 15 metara, te većim dijelom obostrani zeleni pojas s drvorednom i pješačko-biciklističkim stazama. Zahvatom je obuhvaćena i izgradnja magistralnih vodoopskrbnih cjevovoda, elektroenergetske mreže, telekomunikacijske mreže, plinovoda i zatvorenog korita gradskog odvodnog kanala. Vrijeme kada su građani Kozari Boka i Puteva uz Radničku živjeli u neprimjerenim sanitarnim uvjetima postaje prošlost. Uređenje Kvaternikovog trga s izgradnjom javne garaže od 350 mjesta na tri etaže te cjelovitom rekonstrukcijom svih pristupnih ulica oko Kvatrića jedan je od projekata koji su obilježili 2007. godinu. Cjelovito uređenje Kvaternikovog trga bio je veliki izazov, a gradnja podzemne garaže tehnički je vrlo zahtjevna. Uređenje same plohe Kvaternikovog trga, pješačkog pothodnika, izgradnja natkrivenih staklenih cvjetnih kioska i staklenog paviljona kao ugostiteljskog objekta sa svjetlećim infostupom u osi Šubićeve ulice izmijenit će estetsku i funkcionalnu vizuru cijelog kvarta. Niz desetljećima oronulih fasada na Kvaternikovom trgu dobit će potpunu obnovu. Kada u siječnju 2008. bude otvoren, obnovljeni Kvaternikov trg bit će jedan od najljepših zagrebačkih trgova. Veliki projekt gradske uprave je zagrebački model stanogradnje, za kojega se gradonačelnik Milan Bandić posebno zalagao. U 2007. godini projekt je krenuo vrlo snažnim tempom. Izgradnja naselja Sopnica-Jelkovec prema zagrebačkom modelu stanogradnje u realizaciji Zagrebačkog holdinga u punom je jeku. Već sljedeće godine naselje će primiti nekoliko tisuća novih stanara.
U sklopu naselja izgrađuju se objekti različitih sadržaja, vrtići, škole, sportsko-rekreacijski centri i drugi sadržaji koji će omogućiti kvalitetan život stotinama mladih bračnih parova. Izgradnja javnih garaža u donjogradskim blokovima jedna je od vrućih tema koje su obilježile proteklu godinu. I dok su se vodile burne rasprave o tome, javne garaže u centru grada, da ili ne, nesmetano je tekla izgradnja javne garaže na Tuškancu. Garaža Tuškanac znatno će pridonijeti rješavanju problema prilaza i parkiranja automobila na Gornjem gradu. O kvaliteti projekta, koji je nastojao maksimalno pomiriti najviše tehničke standarde i visoke kriterije zaštite okoliša, svjedoči odabir upravo tog projekta kao našeg predstavnika za izbor najbolje javne garaže u Europi u 2008. godini, kada se očekuje završetak i puštanje u funkciju. Svakoga ljeta, u doba najvećih vrućina, većina Zagrepčana odlazi put mora, a gradski oci koriste svaki dan i svaki sat kako bi se izvršila rekonstrukcija i obnova prometnica. Dva su takva posebno važna zahvata koja su se odvijala s radom u dvije, a često i tri smjene izvedena tijekom ljeta. To su prilaz Baruna Filipovića, gdje je obavljena temeljita rekonstrukcija prometnice s izmjenom dotrajale komunalne infrastrukture te zamjenskom sadnjom stabala. Ovog ljeta također je obnovljeni takozvani Sjeverni zeleni val na dionici Boškovićeva-Hebrangova, gdje je temeljitu rekonstrukciju pratila i izmjena već potpuno dotrajale komunalne infrastrukture. Uz ove dvije najznačajnije prometnice, cjelovito je obnovljeno još desetak prometnica. Obnova ulica Nova Ves i Galjufova protekla je u povišenoj medijskoj atmosferi i uz prosvjede pojedinaca i skupina. Gradonačelnik je osobno u više navrata imao susrete s njihovim stanarima. Velika većina primjedbi stanara i zahtjeva uvažena je. Otvorenje ulica pratili su zadovoljni građani, a oni koji su pokušali kompromitirati gradsku vlast, na kraju su pognutih glava otišli tragati i za nekim drugim gradskim projektima na kojima će eventualno imati više uspjeha. Izgradnja treće trake u aveniji Hrvatske bratske zajednice, glavne prometne poveznice između sjevernog i južnog dijela Zagreba, značajno je oteretilo jutarnje i popodnevne prometne gužve. Parkiralište u aveniji Gojka Šuška omogućilo je brojnim građanima iz istočnog dijela grada i prigradskih naselja da ovdje parkiraju svoj osobni automobil, te u grad nastave sredstvima javnog gradskog prijevoza. Opće simpatije i nepodijeljeno odobravanje Zagrepčana dobio je potez gradske uprave kojim se na parceli uz Vukovarsku i Hrvatske bratske zajednice u samom središtu grada uredila zelena park površina. Radi se o najvrijednijoj i najatraktivnijoj građevinskoj čestici, koja je do sada bila ograđena plakatima, skrivala šikaru i bila javno odlagalište otpada. Zahvat kojim je ona pretvorena u javnu zelenu površinu bio je pravo osvježenje za sve Zagrepčane. Izgradnja trgovačkog centra Avenue Mall s brojnim sadržajima obradovao je sve stanovnike Novog Zagreba. No bez podrške grada, iako nije bio investitor, ni ovaj se objekt nije mogao realizirati. Bilo je nužno komunalno urediti prometnice u cijelom prostoru oko trgovačkog centra, čime je omogućen nesmetan prilaz centru.